osjećanju svoga hrvatskog viteza. Ti si izdo, ti si niko ništa. Smeće, otpad. Hvala. Njoj! Hvala. Njoj! Najveći hrvatski si njoj ti. Hvala. Gospodine, gospodine, ja smatrate da je to primjeren način govora? Je. A zašto? Zato što je zaslužio. A zašto? Čime on to zaslužio? Zaslužio je. Zato što je izdao svog ćaću. Kakav je on čovjek? Čime on to izdao? Izdao. Koristite takvim jezikom. Vi dalje... Smatrate da je primjereno govoriti ovako? Je, primjereno je ovako. Ne. Mislite da je Janici Kostelić bilo lijepo reći i čuti one riječi? Anca je drugo, a drugo su oni. Zašto? A zato što su oni otpad od hrvatskog roda, je? I dostalo više, oni odba, sva trojica. Ja sam njima malo... Vama bilo ugodno da vama neko to kaže. Ja sam njima malo prije rekao bojci da su sva trojica pi***.